Godine posvećene promociji uspješne zaštite rijeka. Iako Crna Gora obiluje vodama, njihovom zaštitom ne može pohvaliti. Tako je kad se spoje nedovoljna briga nadležnih institucija i nedostatak svijesti o potrebi očuvanja dragocjenih prirodnih resursa. O tome Biljana Matanović. Ispuštanje neprečišćenih komunalnih i industrijskih otpadnih voda, kao i odlaganje otpada u korita rijeka, kako kažu stručnjaci, mogu izazvati trajne i ozbiljne posljedice. Naše rijeke suočavaju se sa velikim prijetnjama, smatraju u Greenholmu. Svakako da pored ispuštanja otpadnih voda postoje i druge prijetnje za same rijeke. To su od one eksploatacije šljunka, izmjene korita rijeka do izgradnje hidroenergetskih postrojenja, različitih vrsta brana na rijekama. Pavle Đurašković iz Hidrometeorološkog zavoda upozorava da rijeke u Crnoj Gori decenijama trpe štetne uticaje i da su sve zagađenije. Kvalitet rijeka se mijenja od toga. Godina iz godine u godinu u ovih proteklih 40 godina. Ono što je karakteristično za savremene uslove je to da je evidentiran pritisak antropogeni na kvalitet vode. U Greenholmu ukazuju kako bi se situacija mogla popraviti. Prije svega potrebna je dosljedna primjena zakona, zatim potrebno je i da se uspostavi jedno dobro upravljanje koje se odnosi na same vode, a onda koje se odnosi i na zaštitu životne sredine. Potrebno je da se bolje integrišu različiti sektori i njihove politike. Stručnjaci cijelog svijeta jedinstveni su u poruci. Kao pojedinci možemo učiniti puno. Štitimo i štedimo vodu u svakoj prilici u kojoj se nađemo.